Srećan pozdrav poštovani gledatelji, emisija Ton slika politika. Ja sam Davor Dijanović. S nama danas u gostima je profesor dr. Tado Jurić, demograf. Evo Tado, hvala ti na dolasku u emisiju. Hvala na pozivu. Evo naravno povod za ovo gostovanje, više ih je, ali ja bih uzeo ovu knjigu, pokazat ćemo je, objavljena još prošle godine. Evo ja sam je iščitao od korica do korica i evo ja bi ti i kao građanin ove države i kao netko ko prati ovu temu zahvalio na ovakvoj odličnoj knjizi, jer mislim da je nastala u pravome trenutku. Bilo je dosta posla, pisao si to, znam, niz godina. I što je zapravo bio motiv da kreneš u pisanje ove knjige, znači suvremene migracije i opstanak nacije? Jer je vrlo kompleksna tema. Motiva je naravno više. Jedan od motiva su mitovi koji se u javnosti reproduciraju. Drugi motiv je pokušaj jedne integracije, sinteze brojnih aspekata koji zapravo se ističu fragmentirano. Jedni pričaju samo o demografiji u smislu prirodnog kretanja, izostavljaju migracije. Drugi tvrde to je samo humanitarno pitanje, pa humanitarno moraliziraju. Riječ je o ljudima, treba pomoći. Treći prikrivaju da je u pozadini gušenje cijene rada, znači interese profita. I tako bi mogao nabrajati 10-ak varijabli. Ovdje je pokušaj da se one jasno zaokruže i da se pokaže koju se to zapravo dimne zavjese puštaju kako bi se prikrili motivi raznih aktera. Odnosno, namjera je bila otvoriti javnu raspravu, jer mi smo sada u situaciji dok još možemo upravljati migracijama i da ne ponovimo zapravo pogreške zapadne Europe. Primjer jedan je, nedavno je premijerka Švedske Frederiksen izjavila Švedska je bila naivna. U smislu prihvata masovnih migracija i slično. Međutim, tko god je pratio tu temu, pa barem od 90-ih mu je bilo jasno da to ne ide u dobrom smjeru. Dakle, treba se odmah ograditi od izjava koji će biti u budućnosti i koji će tvrditi nitko nije znao da će se ovo dogoditi, bili smo malo naivni. Dakle, već sada treba jasno reći da to obrazloženje u budućnosti nećemo prihvatiti. Migracijama se može upravljati i ne bi trebali ponoviti greške zapadne Europe. Da, već na prvim stranicama knjige iznosiš jednu statistiku koja je, rekao bih, jeziva. U smislu brojki, zapravo vidi se hrvatski demografski propadanje. Je li upravo ta neka statistika ti bila jedan od motiva da zapravo da te migracije ne tretiraš samo kao neko razvojno, nego zapravo egzistencijalno pitanje, odnosno pitanje opstanka hrvatske nacije? Pa gledajte, statistika u ovom slučaju je zapravo pitanje opstanka nacije. Pod riječju statistika mnogi imaju dojam nekakvih suhoparnih brojki, međutim vi kad oživite te brojke i stavite u kontekst, vidite da je to zapravo pitanje opstanka nacije, hrvatskog naroda, budući da najobičnije 3 brojke ću navesti, prirodnim kretanjem. Mi svake godine imamo oko 32.000 rođenih, a umrlih je oko 52 do 54.000. Znači manjak 20.000 stanovnika. Svakim danom u zemlju useli 500 radnika iz trećih zemalja. Od toga polovica iz Azije i Afrike. I godišnje nam iseli 1% stanovništva, odnosno između 30 i 40.000. Istina je, vraća se oko 10.000 godišnje, ali to i dalje nije dovoljno da pokrije sve ove u demografskoj bilanci manjkove koji nastaju iseljavanjem i to probranog stanovništva. Tu više nije riječ samo o iseljavanju per se, nego se tu treba zapravo fokus staviti na to da je to probrano stanovništvo koje odlazi. Ti kažeš na jednom mjestu zapravo da su uvijek ti iseljeni agenti novih iseljavanja, jer stvaraju određene mreže tamo koje ljudima olakšavaju migracije. Tako je. To je poznato iz akademske literature. Dakle, nama je otežavajući faktor i to što smo mi bili jedna
znači od rijetkih, to jest jedina komunistička zemlja koja je imala pristup zapadnom tržištu rada. To je znači tijekom gastarbajterske ere iseljavanja 1960-ih, 70-ih stvorene su velike mreže i naravno da je onda lakše doseliti kod rođaka, kod znači susjeda i tako dalje. Znači u tom slučaju smo mi u težoj poziciji od Slovačke, Češke, Mađarske i tako dalje i to se i pokazalo. Kod nas je val iseljavanja bio znatno intenzivniji zapravo od ostalih članica, znači ovih novih članica EU, istočne Europe. Bugarska je usporediva. Gledajte, bilo je to i u Estoniji, Litvi, Latviji, ali kad zbrojite sve pokazatelje, znači demografske, mi smo tu, nažalost, pri samom dnu. Točno je i Bugarska je tu, međutim tu imate jasan jedan obrazac. Znači meni je cilj u knjizi pokazivati obrazce i pravila, dakle gdje se vidi da je to periferija Europske unije koju zapravo prazni Njemačka. Na uštrb europske periferije Njemačka rješava svoje demografsko pitanje i nedostatak radne snage i to je isto jedan od procesa koji nas zahvatio. Da, mislim da je rekao Gerhard Schröder, to je sigurno je rekao, da bi on eksplicitno rekao da bi se obrazovanje u zemljama takozvanog Zapadnog Balkana trebalo organizirati po njemačkom modelu kako bi se oni kasnije lakše integrirali u njemačko tržište rada. Dakle, oni zapravo percipiraju ove zemlje kao nekakav kolonijalni rasadnik jeftine radne snage. Pa gledajte, samim tim što mi svoju djecu učimo od svojih novaca, poreznih obveznika, njemački jezik. Znači mi sami pripremamo svoje mlade za njemačko tržište rada. Imate čitav niz programa koji su uspješno implementirani bez da iko ikad postavio pitanje kako će se to odraziti na hrvatsko društvo. U smislu imate Deutsches Sprachdiplom i čitav niz tih programa i Werner, znači imate jednog njemačkog autora koji je Hans Werner se zove, znači koji je pokazao da za Njemačku je od najveće koristi zapravo useljavati s periferije EU jer će trošak integracije tih stanovnika biti najmanji i to je u međuvremenu i pokazano. Da. U Hrvatskoj se priča naravno o tim demografskim temama, no postavlja se pitanje jesmo li mi kao država i kao društvo danas zapravo svjesni toga da su te migracije i demografija zapravo ključno strateško pitanje hrvatske budućnosti. Kolika je svijest uopće među prosječnim čovjekom danas? Pa gledajte, u svakom slučaju ljudi intuitivno osjećaju da se nešto događa. Međutim, jedan dio medija, jedan dio politike šalje potpuno druge poruke i zamagljuje zapravo veličinu problema. Odnosno, imate glavnu poruku, primjerice ako pričamo o stranim radnicima, useljavanje iz trećih zemalja je nužno, ono je korisno. I svatko tko postavi to u pitanje je zapravo ksenofob, fašist, islamofob i slično. Znači imamo taj jedan narativ koji je u društvu prisutan. To se da i treba sve preispitati i tome i služi knjiga. Dakle, pitanje je li zaista da nema tko raditi u Hrvatskoj na mjestu ili je pak riječ o gušenju cijene rada. Zatim imate s druge strane snažan također identitetski pokret koji je zabrinut za opstanak zapravo kulture, jezika, tradicije i tako dalje. Tu opet isto imamo jedan oblik zamagljivanja. Znači, tema se tu opet usmjerava ka toj takozvanoj uroti o zamjeni stanovništva. Ja inače u knjizi taj fenomen nazivam demografska transformacija, gdje se opet tvrdi namjerno se želi zamijeniti kršćansko stanovništvo muslimanskim.
Međutim, ne uzima se u obzir da nije ovaj problem nastao znači iz vakuma, jeli? Nije ovo pitanje nekakve nesretne sudbine, nego radi pogrešnih znači politika migracija. Što je suština? Znači, nedostatak radnika na tržištu Europske unije je stvaran. To nije nikakva urota. Međutim, pogreška je što se ne uvozi znači stranu radnu snagu na osnovu bodovnog sustava, na osnovu nekakve selektivne politike koja bi onda kazala imate te i te kvalifikacije, učili ste hrvatski jezik, imate prednost. Znači, nije riječ o religiji, nije riječ o naciji, nego je riječ o tome, isto kao u slučaju ovog Hans Wernera iz Njemačke, gdje je postavio najispravnije pitanja, to je tko će se najbrže uklopiti u naše društvo, neće težiti getoizaciji, separatizmu nekakvom i neće nastati antidruštva. To je ono što je ključna stavka kod upravljanja migracija. I dozvolite jednu još rečenicu. Dakle, kod nas, ali u većini Europske unije se upravlja percepcijom migracija, a ne zapravo migracijama. Konkretno imate čitav niz studija koje dokazuju da vi možete temu migracija pred izbore, čak i ako nema problema, uvijek nametnuti kao ključnu tezu koja mobilizira strah i birače, a ako već imate plodno tlo, vi čekate sa tim do izbora. I to je ono što je dokazano na razini cijele Europske unije. Ta tema naprosto gotovo da se namjerno ne rješava jer služi brojnima za dolazak na vlast i za napadanje oponenata. Da, evo kad je u pitanju taj nedostatak radne snage, često se govori, to je čak Marx govorio u svoje doba, da to je rezervna armija kapitala. No, koliko su zapravo te migracije u službi privatnih interesa u ekonomiji, a koliko u službi općeg dobra? Jer neki tvrde zapravo da ovaj današnji kapitalizam kakav jest, naravno on je puno bolji od komunizma, ali ima svoje aberacije, da zapravo nastoji ljude iskorijeniti iz njihovih lokalnih sredina i na neki način pretvoriti u mobilne radne jedinice koje će kapital seliti po potrebi iz jednog kraja u drugi. Gledajte, znači imate autora austrijskog, koji je napisao knjigu Kritik der Migrationen, Hofbauer se zove, gdje je jasno pokazao da znači je Njemačka za vrijeme Konrada Adenauera 60-ih proizvela zapravo patent uvoza strane radne snage s ciljem gušenja cijene rada. Dakle, u slučaju, to jest u trenutku kada su sindikati u Njemačkoj počeli tražiti veće plaće, njemačka je vlada naprosto kazala mi ćemo dovesti one koji će biti zadovoljni, dakle nezadovoljne zamijeniti zadovoljnima. I zaista su to napravili. Znači nitko nije zamijenio, kako se govorilo. Uvezli su znači iz Hrvatske, iz tadašnje Jugoslavije, Turske, Španjolske, Italije, radnu snagu koja je radila po nižim radnim uvjetima i za nižu plaću. Dakle, uvijek imamo matricu, sindikati traže veće plaće, vlada plus taj korporativni profitni sektor odgovara uvozom radne snage. Znači, koja će biti zadovoljna sa uvjetima. I kada je ponestao taj bazen, oni su se okrenuli ovim novim članicama Europske unije, to je Poljska, znači, i sada je i tamo ispražnjen bazen i sada, znači, moraju također se okrenuti Aziji i Africi. Ali prije nego što to učine, prvo će zapravo isprazniti potpuno europsku periferiju, što se već vidi, Bugarska, Rumunjska, Hrvatska, da ne pričamo, takozvani Zapadni Balkan, to su potpuno devastirani prostori demografski, kulturološki, ekonomski, a u isto vrijeme se prodaje priča o konvergenciji, o tome kako je EU, znači zajednica solidarnosti, dok ono što je najvažnije zapravo te članice, ali i regije gube. To vam je čovjek. Evo primjer. Vi ako dobijete od Europske unije određena sredstva, primjerice
Vi dođete u ambulantu negdje u Baranji, vas na stolu, imate krvavu ruku, vas na stolu dočeka 500 eura umjesto medicinske sestre. To je najbolji pokazatelj da vam novac ne može zamijeniti čovjeka koji vam nedostaje. I to je ono na čemu treba biti fokus ovih upravljačkih migracijskih politika. Da, ali oni tvrde, što obrađuješ, da je tu tobože win-win situacija, da svi podjednako dobivaju, jer eto, ovi šalju doznake iz inozemstva, no one zapravo ne idu u neke razvojne programe, infrastrukturu, nego u privatnu potrošnju. Tako da zapravo ove države iz kojih se seljava dugoročno gube. To ste potpuno u pravu. Jedan od mitova je taj win-win. Svi pobjeđujemo. Znači, želi se reći, a šta se vi bunite, Hrvati, pa vi zapravo šaljete doznake u svoje zemlje, vaše obitelji od toga žive, mi opet u Njemačkoj, sad nije nužno da samo Njemačku stavljamo u fokus, ali ona nam je zato što je najviše iseljenih tamo, najprimarnija, dakle 85% svih iseljenih su u Njemačkoj. Da, objavio si i knjigu baš o tome. Tako je. Gubimo li Hrvatsku se zove iseljavanje Hrvata u Njemačku. Znači, samo 15% otpada onda na Austriju, Švedsku, Švicarsku. Možete pitanje ponoviti? Da se vratimo. Pitanje koje smo krenuli. Pa, evo sad sam ja već u novom pitanju, tako da, ali mislim da sam postavio pitanje o zapravo win-winu. Ko to gubi, odnosno tko to dobiva? Tako je. Jer je teza o tim doznakama. Bravo. Dakle, suština je da novac koji dolazi kao doznake u Hrvatsku se troši na tekuću potrošnju. Dakle, on ne ide u jačanje našeg zdravstvenog, mirovinskog sustava, što je suština, uplata ovih koji su iselili. Da su ostali ovdje u društvu, oni bi doprinosili zapravo zdravstvenom i mirovinskom i to je zajednički interes. Dakle, ovdje imamo doznake, su individualna korist, a odlazak je zajednički gubitak. Recimo, opet slikovito. Njemačka primjerice svojim raznim tvrtkama koje su zastupljene u Hrvatskoj, od Kauflanda, Lidla i tako dalje, i tako opet vraća taj novac koji je došao iz Njemačke u Hrvatsku, onda obitelji iseljenika taj novac troše opet za njemačke proizvode i novac se opet vraća u Njemačku. Tako da je to jedan, ili kroz hotele i tako dalje, tako da je to jedan zatvoren sustav u kojem definitivno postoje pobjednici i gubitnici. Da, nažalost, Hrvatska tu spada među gubitnike, da. Evo imamo još jedan mit, odnosno tezu o homo migransu. Evo, kaže se da je migracija od kada je svijeta i vijeka. Vjerojatno jest, ali ne u ovakvome obimu. Jesu li ovakve baš masovne migrancije nakon prelaska na poljoprivredni način života sjedilački bile konstantne ili ipak nisu? To se čini ovako kao jedno akademsko pitanje, međutim ono je ključno za razumijevanje budući da ga profitni sektor upravo koristi kako bi zamaglio gušenje cijene rada. Ono što se pokušava reći je gdje je i zašto postoji ikakva panika oko migracija kada su one oduvijek obilježje ljudskog roda. Navodno, migracije su nešto kao i udisanje zraka. Znači, sastavni dio života. Međutim, što pokazuju podaci? Podaci pokazuju da svega 0,6 do 0,9% ukupne svjetske populacije promijenilo mjesto, prebivališta, odnosno svoju državu. U zadnje vrijeme se malo to intenzivira. Kroz cijelu povijest isto tako manje od 1% stanovništva je mijenjalo, sad naravno ovisi od stoljeća do stoljeća, ali ljudi kada su zapravo, kako to reći, otkrili poljoprivredu, su zapravo, kada su prestali živjeti nomadskim načinom života, stvorili civilizaciju, kulturu, sve je zapravo rezultat toga što smo stali na jedno mjesto. Tvrditi sada da je migracija uvijek pozitivna, da ona donosi nova iskustva, se stoga isto treba preispitati. Niko ne kaže da nije dobro da netko ode na školovanje, u Švedsku, SAD pa se vrati. Ali kod nas se ne radi o tome. Kod nas
Student kad ode više se nikad ne vrati. Evo vam isto podaci. Mi trenutno imamo u Njemačkoj i Austriji 20.000 hrvatskih studenata. Pazite, naše najveća sveučilišta broje oko 15.000, osim zagrebačkog. Rijeka, Split, Osijek, nijedno ne prelazi 15.000. A mi 20.000 cijelo jedno ogromno hrvatsko sveučilište imamo samo u Njemačkoj i Austriji, a pazite, u isto vrijeme, a tvrdi se da se svi kreću. Nama je došlo svega 200 studenata iz Europske unije. Pričam, podaci su iz 2024. Malo se to sad mijenja. To je tu negdje. Kod nas 200, došlo iz drugih članica EU, naših otišlo 20.000. Mislim da taj podatak govori dosta za sebe. Da, opet govorimo o gubitnicima i pobjednicima, da. Evo, često se navode neke statistike, postoje institucije koje objavljuju statistička izvješća i tako dalje, no ti govoriš u knjizi i o takozvanim digitalnim tragovima, odnosno ta analiza big data, znači i pretraživanja po Google-u, po društvenim mrežama i tako dalje, koliko nam ti modeli i alati zapravo mogu dati jednu stvarniju procjenu. Jer ti si govorio i kad je izašao onaj popis stanovništva da to zapravo nije realan popis i da su stvarne brojke još i gore. Hvala evo, na mogućnosti. Prvi put govorim o tome u javnosti. Dakle, imate neke određene pokazatelje, indirektne, koji vam znači, popunjavaju statističke rupe. Konkretno počeli smo sa, recimo u Slavoniji smo pratili potrošnju vode. Potrošnja vode je vrlo egzaktan pokazatelj zato što ljudi u pravilu isto vode troše tijekom godine. Kod struje to varira pa je teže znači struju uzeti kao mjerodavnu. Uvijek imate određeno koliko će potrošiti tinejdžer, starija osoba i tako dalje. I mi smo vidjeli snažan pad potrošnje vode po brojnim općinama. To je recimo jedan primjer. Drugi primjer, gledali smo satelitske snimke od NASA Slavonije po noći u nekom datumu koji nije Božić kad dolaze iseljenici i slično. Primjerice, to je bio, čini mi se, 10.10. Jedne godine, druge, treće, seriju podataka, vi točno vidite kako po noći su ugašena svjetla gdje su prije bila upaljena. Treći pokazatelj su digitalni tragovi. Digitalni tragovi vi možete znači vidjeti tko u Africi googla Hrvatsku i zašto. Primjerice, kako najedanput u toliko afričkih država se googla hrvatsko državljanstvo, kako dobiti boravak, sad na engleskom, francuskom, raznim jezicima se to mora, naravno da ne ulazi u metodologiju jer će nam pojesti puno vremena, ali digitalni tragovi, znači pretraživanja vam ukazuju na brojne indicije. Zatim imate Facebook, Instagram, Meta, pokazatelje gdje vi možete točno u Zagrebu vidjeti koliko ljudi na tipa određenim indijskim jezicima, nepalskom, na filipinskom koriste aplikacije. Vi najedanput iz godine u godinu imate rast. Jedne godine je 10, iduće 30.000. I znači možete pratiti. Zašto? Zato što vam on omogućuje, znači zapravo prepoznaje da je osoba došla recimo s Filipina, Nepala i tako dalje, sad je u Hrvatskoj. To je ono što naši službeni podaci još dugo neće zabilježiti. I zato uvijek smo tvrdili na osnovu tih pokazatelja, a svatko može se uvjeriti, evo, bilo tko može napraviti taj eksperiment, odite recimo na TikTok, provjerite koliko je stranica za učenje, videa za učenje hrvatskog jezika kod Nepalaca, Indijaca, Filipinaca. Sami zaključite. Drugo, uzmite Google Maps, upišite znači indijski dućani robe, pa ćete vidjeti koliko ih je u Zagrebu. Znači, to je način kako smo mi dakle pokušali pokazati da je useljavanje na znatno višem nivou od onoga što se službeno prikazuje. I sad ima u knjizi, stvarno bi oduzelo puno vremena da sve ulazimo u neke, sada
mora se reći da postoje restrikcije tih metoda. Znate, netko može imati dvostruki Facebook račun i tako dalje, ali sve se to može iščistiti. Jel? Vide se neki trendovi, postoji Google Trends, vidi se kad je neka potraga pojačana, kad je smanjena i tako dalje. To je vrlo egzaktno. Tako je. Možemo malo da se osvrnemo i na situaciju u Europi, jer ona može biti dobra škola za ovo što nas čeka, može biti u Hrvatskoj. Je li, mislim, i Merkel i Sarkozy i svi su oni već davno konstatirali da je multikulturalizam mrtav. No, nakon što su to konstatirali, zapravo su onda 2015. pustili opet milijune ljudi ovdje. Evo, mislim da je Fox News pisao da samo u Francuskoj postoji 800 no-go zona, to jest šerijatskih geta. Je li zapravo taj multikulturalizam zapravo propao, ali nikako da vidimo tu osmrtnicu? Gledajte, vi kada otvorite zemlju useljavanju, vi morate početi od toga da će ti ljudi trajno formirati svoje etničke zajednice. To je osnovno migracijsko pravilo. Navodiš da se samo 15% vraća. Tako je. Znači, gdje je ovdje zapravo ponovno dimna zavjesa? Profit već računa na stalnu prisutnost imigranata, useljenika iz trećih zemalja. Kad kažemo treće zemlje, tu ulaze znači ne samo useljenici iz Azije i Afrike, nego i cijela jugoistočna Europa. I treba naglasiti, znači nisu svi naši useljenici iz Azije i Afrike. Polovica je iz BiH, Srbije, Kosova, a polovica iz raznih, znači Nepal, Indija, Bangladeš, Filipini najčešće, ali sve češće sada i Egipat i razne druge afričke države. Ono što je važno kod multikulturalizma shvatiti, znači ako ste se vi otvorili useljavanju, vi ste dakle odabrali jedan od 3 modela života. Multikulturalizam, integraciju ili deportaciju. Znači, tko je ušao u ovaj fenomen, on ne može pobjeći od pitanja kako funkcionalno uključiti ljude. I mi tu sad imamo 3 pojednostavljena modela. Jeli? Jedni kažu, mi ćemo to sve deportirati, sve ćemo poslati kući. Tu treba odmah jasno reći da vi u demokratskoj državi ne možete deportirati, pa pogledajte, Njemačka ne može ni ilegalne migrante deportirati, Švedska, a kamoli radnog migranta koji je došao sa radnom vizom. Ja bih volio čuti zagovornike deportacije kako argumentiraju, znači kada čuju kako pravni sustav funkcionira, svoju poziciju. To je vjerojatno predizborni populizam većim dijelom. Drugi model je multikulturalizam. To su vam, dakle, paralelna društva. Dakle, imamo geto gdje žive Indijci, gdje žive Nepalci, imamo hrvatsko društvo koje živi paralelno. Ta 2 svijeta se ne dodiruju i u pravilu smo vidjeli kamo to vodi, znači vodi separaciji, vodi siromaštvu, vodi isključivanju iz društva, vodi narkomaniji, vodi znači u čitav niz nezgodnih dakle ponašanja. Vidjeli smo one primjere u Francuskoj, paljena auta i tako dalje. Tako je. Dakle, to je zapravo multikulturalizam. On je zapravo odgovor na to što integracija kao 3. model ne uspijeva. Dakle, zagovornici profita bi voljeli da svatko integraciju slavi i da kaže integracija je alkemično sredstvo koje će sve nas podjednako uključiti, dakle i svi ćemo dijeliti iste vrijednosti. Dakle, vrlo naivan pristup, ali naravno vi ako ste znači orijentirani profitu, vi ćete naravno pozvati se prvo na humanitarno moraliziranje, kazat ćete ma sve su to ljudi, mi moramo pokazati srce, i drugo ćete kazati pa mi možemo sve to integrirati. To je upravo i Angela Merkel kazala, znači wir schaffen das. Pa se pokazalo wir haben es nicht geschafft. Suština je da integracija je jedini model koji bi mogao nekamo dovesti. Međutim, opet treba reći, integracija nije alkemija. Ona može uspjeti možda oko 15 do 20% useljenika. Dakle, ako unaprijed nemate
bodovni sustav koji će selekcijom uvesti znači samo one koji obećavaju da će se uklopiti, vi ste u gubitku. Mi smo već sada znači s negdje 200 do 300 tisuća useljenika iz trećih zemalja već debelo prešli naš apsorpcijski kapacitet i mogućnost djelovanja, ali još uvijek je prozor za djelovanje moguć. Jer kad sada, a sada ulazimo u fazu gdje većina, odnosno brojni, već imaju pravo na boravište. 5 godina su već u Hrvatskoj. Prvi korak, da. Njima nakon 5 godina znači imaju pravo zapravo na spajanje obitelji, ali imaju pravo sad otići u drugu EU članicu. To isto treba da dosta njih i je u Njemačkoj, a vode se službeno ovdje, da svakakvi proces. Ima svega. Da. To je problem što je, znači, mi ne raspolažemo kao društvo i država egzaktnim podacima. Zato i pokušavam kroz indirektne pokazatelje dokučiti što se točno događa. Dozvolite ovo samo da završimo. Znači, 3 mogućnosti. Integracija, multikulturalizam, deportacija. Integracija, mi ne želimo započeti o tom pričati uopće. Zašto? Zato što ako krenete u integraciju stranih radnika, dio društva će reći aha, ovi žele da stranci ostanu u zemlji, znači oni žele zamijeniti Hrvate, zamjena stanovništva. Zato se politika kloni od te teme. Znači guramo glavu u pijesak svi. Međutim, što će se dogoditi za 5-10 godina? Imat ćemo kao švedsku premijerku koja će reći a mi smo bili naivni. Dakle, sada je situacija da se spriječi getoizacija i da se nešto učini. Ja nisam zagovornik ni jednog od modela, moje je da pokazujem obrasce. Međutim, svatko treba poziciju svoju objasniti. Ovi koji su protiv integracije što nude. Ovi koji su za multikulturalizam također kako misle da će to funkcionirati. Apsorpcijski kapacitet, znači hrvatskog društva je 10%. Mi možemo otprilike, pazite, 10% na 1,5 milijuna radnika u Hrvatskoj otprilike je 150.000 radnika. Mi već smo prešli to, imamo više od 200.000 radnika. A neki zazivaju 500 milijuna čak, ne? Ja ne bih špekulirao. Ja kažem, naši podaci indirektni, znači big data, pokazuju da je 300.000 stranih radnika u Hrvatskoj. Sam se krivo izrazio. HNB i ove neke institucije kažu da će nam trebati u budućnosti. Da će nam trebati. Da. Gledajte, plus spajanje obitelji, vrlo brzo s 500 milijuna dođete na 2 milijuna. Pa neka svatko zaključi treba li upravljati tim procesima i koliko oni obilježavaju hrvatsku demografiju. Pazite, demografija nije samo rodnost. Čak što više trenutno hrvatska demografska slika je najsnažnije obilježena upravo migracijama. Naš demografski pad je isključivo rezultat iseljavanja probranog stanovništva. Znači 65% našeg demografskog pada je zbog iseljavanja. 35% je zbog rodnosti. S tim da treba reći da nama rodnost nije uopće pala. Od 1998. do danas mi imamo jednak broj rođenih po ženi. Dakle, ta ideja da se nešto događa čudno po pitanju rodnosti ne stoji. Nego se dogodio masovno iseljavanje ljudi u reproduktivnoj dobi i sad nedostaju ti učenici i tako dalje. S druge strane, nedostaju Hrvati iz BiH koji su stalno popunjavali te praznine. Sad više i toga nema. Sad nema ni toga i sve se naglo otvorilo. Neki su do prije 5 godina čak i mogli dovoditi ovo u pitanje. Nakon popisa stanovništva se vidjelo da demografi nisu pretjerivali. Barem evo u društvu danas imamo konsenzus da smo suočeni sa ozbiljnim izazovima. I pazite, mi kroz našu povijest smo uvijek imali razne oblike izazova demografskih, ali oni su se uvijek rješavali sami od sebe. Negdje bi nastao rat pa bi bilo pogurano stanovništvo. Evo recimo Hrvati iz BiH 90-ih. Znači, pa došlo je 400.000 Hrvata iz BiH koji su ostali u Hrvatskoj. Nadalje, znači, nas je uvijek nekakav prst sudbine pomilovao da se suočimo s demografskim pitanjem. Danas prvi put stojimo pred zidom i mi moramo, znači, jasno odrediti
migracijske politike i demografske politike. Naravno, gledajte, većina u javnosti to razdvaja, zato i ja to radim, jer i EU to čini, međutim, migracije su dio demografije. Kad se priča o demografiji, podrazumijeva se da se priča i o migracijama, ali ja evo namjerno isto razdvajam ta dva pojma čisto radi lakšeg razumijevanja. Evo kad smo već kod te Europe i Brisela, danas se često govori o tom sukobu suverenističkog i tog unionističkog, odnosno briselskog federalističkog pristupa. Često se govori da se danas odluke više ne donose na razini država članica, što bi bilo neko načelo supsidijarnosti, nego da se zapravo odluke kroje u Briselu. Tamo smo praktički vidjeli, još je govorio o tome i bivši predsjednik Europske komisije i još neki, da zapravo će se problem rješavati uvozom iz Afrike. To su oni izričito rekli, Afrika će do kraja stoljeća narasti na 4 milijarde. Pola tih mladih želi seliti. Dakle, postavlja se pitanje tko uopće danas donosi odluke. Jesu li to i dalje nacionalne države ili zapravo Brisel želi uzeti te ingerencije? Osnovni problem je što Europska unija je nametnula svim članicama ideju da mi imamo zajedničku migracijsku politiku, ali u isto vrijeme ne želi zajedničku demografsku politiku. To je suština cijelog problema. Što se događa? Vama migracijska politika mijenja vašu demografsku sliku. Vi kad se poželite Briselu, on kaže, gledajte, demografija je u ingerenciji svake države članice EU zasebno. Mi nemamo ništa s tim. Samim tim, dakle, bez zajedničke demografske politike se neće riješiti ovi izazovi. Znači, u brojnim članicama, ne samo u Hrvatskoj. Što to konkretno znači? Znači, recimo da biste vi trebali imati univerzalni dječji doplatak u svim članicama EU. Jer vi ne možete imati u Njemačkoj dječji doplatak univerzalni, dakle, to nije socijalna kategorija, nego je vezana uz dijete. Bilo iz bogate, bilo iz siromašne obitelji. Svako dijete dobiva, čini mi se sad je već 260 eura. Vi uzmite 3 djece, hrvatska obitelj sa 3 djece dobiva svoju prosječnu plaću samo na dječjem doplatku ako ode u Njemačku. Je li to snažan potisni faktor iseljavanja? Itekako je. Je li bi se on uklonio ukoliko bi svaka članica imala dječji doplatak? Svakako da bi. Treba li tražiti istu, u svim? Ne treba, ali bi mi bili zadovoljni sa 150 eura. Dakle, bil to preokrenulo nešto bi. Sad, sigurno da Brisel, dakle, opet izbjegava suočavanje, sa istinom, odnosno, otprilike se događa sljedeće. Brisel prebacuje lopticu na članice, članice prebacuju lopticu na lokalnu zajednicu. Lokalna zajednica nema ni kapacitete, niti think tank, niti stručnjake da se bave s tim, poziva nazad Zagreb u pomoć. Zagreb isto ne zna šta da radi s tim, poziva Brisel u pomoć. Brisel kaže nemam ništa s tim i vraća lopticu na Zagreb. I otprilike vam se to događa. Od svih tih desetaka tisuća stranica koje vi iščitate, tih dokumenata, sve vam se svodi na ovo. Prebacivanje odgovornosti. Da, onda neki kažu zapravo da to onda najmoćnije članice koriste to za svoje interese, jer njima zapravo ide u korist da je ovakva situacija kakva jest. Pa gledajte, Njemačkoj sigurno odgovara neuređenost hrvatskog društva, jer će uvijek moći izvlačiti probrano stanovništvo. Dakle, da je nama netko htio pomoći, davno bi, razni uredi, evo, kao što vidimo, dakle, propitali određene korupcijske radnje i tako dalje, koji su isto tako vrlo snažan potisni faktor iseljavanja. Pazite, ljudi ne odlaze samo iz zemlje. Ljudi bježe od sustava, ne od domovine. Gube vjeru u Hrvatsku jednostavno. Ali nije to samo pitanje Hrvatske, vi to imate i u Bugarskoj, i u Rumunjskoj. Znači, gdje god je snažna korupcija, klijentelizam, vi imate kad ispitate, mi smo ispitali u Njemačkoj preko 2300 ispitanika, svaki je rekao, dakle, da je ovo bitan faktor. Da je bitan faktor plaća, naravno da je, niko to ne osporava, ali tvrditi, pazite, to je isto jedan mit. Ako tvrdite da ljudi iseljavaju samo radi plaća, to je vrlo pogodno zapravo za mainstream, jer što to znači? To znači mi nismo ništa krivi, pa mi ne možemo Hrvatsku pretvoriti u Švicarsku preko noći, naravno da plaća nije kao u Švicarskoj, a sve ovo ostalo, korupcija, klijentelizam, čime mi možemo upravljati,
mi se aboliramo od toga, jer ljudi odlaze radi veće plaće. Razumijete što je mit? Dakle, i to vam je dokazano. Ljudi traže, pa zar nije da svatko traži funkcionalno sudstvo, zdravstvo, mirovinsko, obrazovni? Pa zar nije to nekakva ljudska potreba gdje bi čovjek čak i za manje novca bio u urednom društvu nego što bi radi 500 eura otišao? I možda evo na ovom tragu, budući da idemo oko tog nekakvog seta pitanja, onda je pitanje i povratka vezano uz korupciju i klijentelizam, a ne samo uz plaće. Sigurno da bi svatko ko je prohrvatski orijentiran volio masovniji povratak, ali treba se sjetiti da multikulturalizam je jedan od bitnih faktora zašto naši, recimo, žele se vratiti iz Berlina, Kölna i tako dalje. Međutim, oni se vrate u Zagreb i vide da je u Zagrebu isto kao i tamo. Nastala su paralelna, odnosno nastaju paralelna društva, nastaje multikulturalizam i onaj presudni faktor zbog kojeg bi se iseljenik naš vratio, mi sami sebi izbijamo kao adut iz ruke i sprječavamo zapravo povratak na taj način. Dakle, useljavanje iz trećih zemalja sprječava povratak hrvatskog iseljeništva. K tome potiče daljnje iseljavanje mladih Hrvata, jer se guši cijena rada. Radne snage, da. I samim tim, znači, struktura, arhitektura, migracija je takva da proizvodi pobjednike i gubitnike. Da, i naravno mijenja sigurnosnu sliku, jer Hrvatska je među najsigurnijim zemljama, pitanje je do kada. I tako je. To je naš, nakon turizma, glavni adut. Imate primjer Dublina. Dublin je bio 2000-ih jedan od najsigurnijih gradova u Europi. Nakon masovne imigracije je izgubio taj status, ali gledajte, znači to je omiljen argument iz ovog tabora koji se poziva na zamjenu stanovništva. Oni će često reći migracije sve upropaštavaju, ali tu je isto jedan mit. Treba se sjetiti da nije samo migracija, nego i agresivna urbanizacija dovodi do nereda. Evo, mi smo u Zagrebu i prije dolaska stranih radnika, tako, živjeli u kaosu. Znači, ne možemo sad reći krivi su samo migranti. Ne mogu sam produbiti što je već... Ako je. To i je suština migracija. Migracija iz trećih zemalja vam produbljuje svaki vaš problem. Znači, ako ste imali korupciju i klijentelizam, imat ćete ga još više. Ako ste imali, znači, nered u gradu, imat ćete ga još više. Zašto? Zato što je to migracijska zakonitost. Hoćete li vi postati više demokratično društvo ako uvezete 300.000 ljudi koji dolaze iz nedemokratskih društava? Naravno da ne. U tome, znači ovdje se ne priča o naciji, religiji, priča se o kompatibilnosti. Naravno da bi bilo lijepo kad bi Hrvatska mogla riješiti sve probleme svijeta, jel tako? To nije realno. Tako. Jedan argument isto oko te kompatibilnosti. Pa i mi smo imali primjer, oni kažu multikulturalizam. Pa Jugoslavija je bila na neki način multikulturalno društvo. I tu su narodi ipak bili donekle slične kulture i civilizacije. Ako to nije funkcioniralo, po kojoj logici bi onda funkcionirao danas sa ljudima iz druge civilizacije? Ja bih rekao da danas tko ne vidi da je bio Huntington u pravu, a ne Fukuyama, da taj je prespavao zadnjih 20 godina. Jako bitno pitanje, znači možda je najbolje početi od Putnama, američkog politologa koji je dokazao da vam etnička raznolikost, znači u društvu, vodi ka slabljenju demokracije, institucija, povjerenja unutar društva. Pazite, Putnam je to otkrio i šutio je 10 godina dok nije otišao u mirovinu. Jer je on zapravo ljevičar. Kad je otišao u mirovinu, onda je izišao sa rezultatima tog istraživanja. Sad, tu je više dimenzija. Prva dimenzija je što mislite kako će jedan mladi profesor u nekakvoj rubnoj EU članici o tome govoriti kada istaknuti pojedinci nisu smjeli govoriti o tim pitanjima bez da izgube katedru i slično. Drugo, on je dokazao upravo ono što ide u suprot cijeloj toj paradigmi koja tvrdi raznolikost je bogatstvo. On je upravo pokazao da raznolikost nije bogatstvo, nego da je izvor nepovjerenja. Imate onda Degendorfa, imate Wolfgang Streeck, imate
čitav niz njemačkih teoretičara koji su jasno pokazali države koje su multietničke u pravilu su po svim pokazateljima manje funkcionalne, pa na kraju krajeva ajmo uzeti BiH. Pa je li funkcionalno ako imate narod koji uvijek može dati veto na odluke drugog naroda ili trećeg? Ono što nama prodaju kao nekakvu veliku sreću, taj kozmopolitizam i multikulturalizam, smo mi sve vidjeli, kako ste rekli, i u Jugoslaviji, a sada i u Jugoslaviji u malom, to je BiH. Vidimo sve zašto znači su multikulturalna društva, multietnička društva manje funkcionalna. I sad najobičnije pitanje. Da li je Hrvatska, recimo sa nas 3,8 milijuna i da primimo još 1 milijun Nijemaca, da li bi to bilo isto društvo, ista država za 10 godina s 1 milijun Nijemaca plus? I da li bi bilo ista društvo i država sa 1 milijun, recimo, Afganistanaca? Neka svako odgovori sam za sebe. Znači, ljudi po dostojanstvu su svi jednaki, ali kulture nisu jednake. Vi imate jasne empirijske dokaze koji pokazuju gdje god su došli narodi koji su iz demokratskih društava i tehnološki napredni, oni su unaprijedili te dijelove svijeta. Primjerice, gdje god su došli Britanci, stvorili su uspješne države. Novi Zeland, Australija, SAD i tako dalje. S druge strane, ne ulazimo sad u njihove zločine, niko to ne opravdava, ali govorimo o funkcionalnim. Da. A imate opet neke afričke narode koji bi, dakle, osvojili svoje susjede pa ih unazadili. To ne govori o dostojanstvu čovjeka, govori o sposobnosti određenih sustava i kultura da upravljaju društvom. Na to se svodi ova tema. Da, imamo jedan paradoks isto da te međunarodne udruge, tobože za ljudska prava i tako dalje, Brisel, često osuđuju stanje ljudskih prava u nekima od država Afrike i Azije, ali onda iz istih tih država zapravo vave migrante da dođu ovdje. I to je baš smo spominjali knjigu od gospođe Mađarević isto, koja isto se bavi tom temom. Ona je dosta argumentirala da je zapravo u multikulturalnim društvima zapravo nemoguće uspostaviti demokraciju. Jer jednostavno s demokracijom ljudi se moraju složiti, moraju imati neki konsenzus oko nekih elementarnih pitanja, a vi ako ovdje dobijete određeni broj stanovnika drugog civilizacijskog mentalnog slopa, to jednostavno više ne funkcionira. Pa gledajte, mi smo ušli u nešto o čemu ćemo pričati naredna 3 desetljeća i stalno ćemo imati jednu vrstu magle oko ovoga. Zato, znači, emisije poput ove, ja se zahvaljujem kogod ih otvori, ali rijetki ih otvaraju, a vidjet ćete, mi ćemo se s ovim baviti idući 30 godina minimalno. Zašto ne bi sada, kada imamo priliku postaviti sve na zdrave temelje, znači odredili koga primamo, kako ćemo uključiti funkcionalno ljude koje smo primili i kako ćemo biti funkcionalno društvo. Jer ako mi prepustimo da politika, znači, samo pred izbore koristi ovu temu, što demografija, što politika, ako je prepustimo na nekakve samo bavljenje uzrocima, to je puno lakše nego pogledati što je struktura i arhitektura svega i kamo će dovesti. Mi kao društvo, znači, moramo postati aktivniji. Mi ne možemo, pazite, da ne ispadne sad da je samo politika ta koju treba kritizirati. Ajmo pogledati sebe kao društvo. Znači, ja imam, ajmo ovako, uzmimo osobu A u 25. godini, ona naručuje hranu preko Ubera, ne znam, Volta, Bolta, vozi se Uberom, iznajmljuje garažu tatinu Nepalcima. Kokošinjac neki preuredi. A navečer tipka o zamjeni stanovništva po internetu. Licemerja. Pa jel mi možemo shvatiti da mnogi od nas također sudjeluju u reprodukciji ovog sustava? Dakle, reći samo mane politike su neupitne, ali i društvo tu. Prosto što upadam. Bili mi kao pojedinci bili spremni na niži životni standard, a da broj ovih strane radne snage bude ovdje manje? Ja sam, nažalost, mislim da većina ne bi bila spremna. Gledajte, ja, znači, pokazujem obrazce. Ja ne navijam ni za ovo, ni za ono. Ono što ja pokušavam reći je da
Znači, ta opet mantra, mit o BDP-u, BDP raste, svi trebamo biti sretni. A on raste radi useljavanja strane radne snage. To ne znači da će narodu biti bolje zato što BDP raste. U Brazilu ste imali 8 godina rast BDP-a zaredom, ljudi su imali sve manju kupovnu moć. To je znači još jedan mit na ovom tragu. Ali čini se nisam odgovorio na vaše pitanje. Možete ga još drugačije formulirati? Pa jednostavno postavlja se pitanje bili mi, recimo kao pojedinci, bili spremni na niži životni standard, a da se smanji broj migracija. Oni kažu da su te migracije zato što nam mora rasti standard. Dobro. Gledajte, tu sad imamo još jedno pitanje. Zapravo vizije, to je osnovni problem, što mi nismo jasnu viziju uspostavili kako želimo hrvatsko društvo do 2050. Je li sreća na svijetu da žive samo Hrvati s Hrvatima? Mi smo to vidjeli. Nikad Hrvatska nije bila više homogena nego u periodu od zapravo 1991. do negdje 2010. U cijeloj našoj povijesti nikad nismo živjeli u tako homogenom društvu. Na razini Europske unije samo je Republika Srpska bila homogenija. Znači, to je iznimka u Europi. Sad, jesmo li mi tad bili uspješno društvo, sretno društvo? Nismo. Mi smo pokrali jedni druge, znači privatizacija, pretvorba, klijentelizam, korupcija. Dakle, težiti tome da smo mi jedna zatvorena zajednica, mi smo vidjeli na što ona je ličila. Tako da i to je mit. Jel se treba otvarati? Ja kažem, a mi smo se već otvorili, to je već završena priča. Znači, mi već živimo u multikulturalizmu. Sad oni koji napadaju ove, koji otvaraju ovu temu, jer vi zapravo otvaranjem ove teme postajete meta. A oni koji zarađuju na ovoj temi, agencije kojih je 712 agencija za uvoz radne snage. Što slizane s politikom? Dakle, oni ostaju pošteđeni, ostvaruju profite. Oni koji zarađuju na ovom temi su brojni. Jednima odgovara iznajmljivati svoje garaže. Čitav niz je tu interesnih faktora koje treba raspetljati i to je vrlo, znači, jedan snažan čvor. Ali ono što isto treba reći, mi kroz povijest smo uvijek živjeli sa drugim narodima. Istina je i da su nas svi narodi oko nas htjeli porobiti. Znači, kroz našu povijest nemamo ni jednog susjeda koji nas nije htio porobiti. Italija, Mađarska, Srbija, Crna Gora, znači Osmanlije, sada BiH. Ali paralelno smo imali recimo Nijemce, Mađare, Talijane, Čehe u Hrvatskoj i oni su doprinijeli hrvatskoj kulturi. Vatroslav Lisinski, ekonomiji, naravno. Da sad možemo nabrajati Penkala, čitav niz, Nikola Tesla, koji je srpske etničke, ali Hrvati. Književnici od Šenova, Demetera i tako dalje. Tako je. Dakle, imamo čitav niz pokazatelja gdje su druge kulture pridonijele hrvatskoj kulturi. I sad ne treba zaboraviti ni na taj aspekt. Ne treba zaboraviti ni na aspekt da ne radi se ovdje samo o nekakvoj namjernoj zamjeni stanovništva, neko želi zamijeniti navodno kršćane muslimanima, nego nema tko raditi u mnogim članicama EU. Kod nas je to malo drugačije. Pazite, vi kad biste omogućili mini job na razini Njemačke, kakav postoji, da radite nakon posla neoporezivo do 600 eura. Vidjeli biste da ima tko raditi. Ja kao sveučilišni profesor se ne bih sramotio, ne bi me stid bilo, znači, razvoziti hranu biciklom ako 600 eura mogu zaraditi, radeći 1 ili 2 dana u tjednu nakon posla. Dakle, nije točno da nam je potrebno da nam dođe neko s drugog kraja planete da bi radio taj posao. Možda tako treba postaviti ova pitanja. Treba malo više kuha doma možda, ali dobro, to je sad je drugo pitanje. Da, evo kratki blok reklama pa se vraćamo u studio. Restoran Vinarija Coner, gastronomija i vino u savršenom skladu. Bilogora kako još niste doživjeli. U Jabučeti vas čeka oaza domaćih okusa i mirisa bilogorskog kraja.
GeoInfo, vaš pouzdani partner za sve vrste geodetskih usluga. Upis objekata, parcelacija, iskolčenje objekata, legalizacija, etažiranje i više. Koristimo najnoviju tehnologiju, snimanje dronom i lidarom, te pružamo precizna i pouzdana rješenja. GeoInfo, pružamo precizna i pouzdana rješenja na području cijele Hrvatske. Reglum.hr vaše mališane uvodi u svijet bogate hrvatske povijesti. Kroz edukativne slikovnice i društvene igre, na zabavan i poučan način upoznajte se s hrvatskim velikanima, od vremena kralja Tomislava sve do hrabrih branitelja Vukovara. Otkrijte našu široku ponudu s domoljubnim potpisom na Reglum.hr. Evo, možda za kraj ovoga televizijskog dijela, dosta smo se toga dotaknuli. Evo, kako gledaš na neke perspektive Hrvatske u budućnosti? Treba li nam jedan ozbiljniji i sustavniji i strateški pristup ovome pitanju ili će ostati sve stihija, nažalost, kao do sada? A gledajte, dakle, rezultat onoga što imamo danas nije nekakva, nije prst sudbine. Rezultat je politika koju smo vodili. Možda smo nekada lakomisleno zaista mislili da opet će doći neki Hrvati iz BiH pa će, znači, popuniti rupe. Sad smo pred zidom, dakle, i moramo ozbiljno, znači, strateški se uhvatiti u koštac s demografskim pitanjem i odmah povezano s tim migracijskim pitanjem. Što se može učiniti? Na tom tragu Ministarstvo demografije i useljeništva već je dalo prijedlog zakona o demografskoj obnovi. On bi morao, znači, uključiti načine povratka hrvatskog iseljeništva, morao bi ponuditi odgovor na to kako funkcionalno uključiti radnike iz trećih zemalja, trebao bi odgovoriti na pitanja kako rubne krajeve Hrvatske, depopulirane, oživjeti. Znači, imamo 4 polja na kojima se radi. Znači, prvo polje je natalitetne politike, drugo polje povratništvo, treće polje su, znači, ove stihijske zapravo migracije i četvrto polje koje često zaboravljamo je zapravo distribucija populacije u prostoru. Pa ne možemo mi svi živjeti u Zagrebu i mnogi od nas ne bi htjeli živjeti u Zagrebu i zato nudimo, recimo, rješenje rad na daljinu. Da se dolazi jedanput u 2 tjedna u središnjicu, budući da je Zagreb generirao sva radna mjesta i na neki način uzurpirao sva ministarstva i to je na kraju krajeva i nepravedno. Slovenija pokazuje kako se može rasporediti ministarstva po državama, po regijama, Njemačka to pokazuje, znači ne moramo sad, svi znamo o čemu pričamo. Jedan policentrični razvitak, a ne samo na jednom. Naravno. I jedno bi bilo sad maštati da dođe, tvornice, da dođe ministarstva u Split, Rijeku, ok, sve je to poželjno, ali do tada ono što prvo možemo učiniti je omogućiti rad na daljinu. Dakle, onima koji žele omogućiti, recimo, da se presele u Baranju, Liku i tako dalje, zadržavaju radno mjesto u Zagrebu, dolaze jednom u 2 tjedna u središnjicu i oživljavamo periferiju. Pazite, mnogi obitelji isele zato što im se djeca nemaju s kim igrati. Nije uvijek stvar novca. Kada vratite jednu obitelj, vi šaljete novi impuls vraćanja života u taj kraj. Dakle, to je nešto što državu ne bi koštalo ništa. Rad na daljinu omogućiti. I vrlo brzo bi imali konkretne mjerljive učinke. Problem kod svih ovih demografskih mjera što su one teško mjerljive i što demografija računa u generacijama, a politika računa u mandatima. Generacija je 30 godina, mandat je 4. Onda uzmite koliko će netko biti zainteresiran da rješava demografsko pitanje, od čega će netko za 30 godina politički
pointirati. Jel? Znači, suština je i same demokracije i njene ideje. Dakle, ovo bi moralo biti nadstranačko pitanje od kojeg postoji konsenzus da barem 10 godina svi radimo na ovom pitanju da nastane nekakav rezultat. Evo, znači, rekli smo rad na daljinu, poreske olakšice za veće obitelji. Evo vam opet nekakve, nećemo sad nabacivati, gledajte, imate 110 mjera, ali govorim nešto što ništa ne košta, može se odmah uvesti. U Zagrebu uvesti, recimo, kao što postoji parking za invalide, uvesti parking za velike obitelji. Pa ne možete vi imati 5 djece i razvoziti ih po gradu i stalno tražiti parking. Znači, parking za obitelj, kao što imaju neki shopping centri. Znači, imate čitav niz modela koji bi nešto barem dali simbolički Reforma nasljeđivanja se spominje u knjizi i tako dalje. Vrijednosti. Gledajte, reforma nasljeđivanja, ako baš želite riješiti demografski, isključivo demografski, imate francuski model koji je čak išao u njihov parlament, predložen je od strane notara, udruge notara, u Francuskoj, oni su sljedeće predložili. Dakle, reforma nasljeđivanja, zakona o nasljeđivanju. Vi, dakle, roditelji bi automatski onoj djeci koji imaju svoju djecu, znači, ostavljali veći dio nasljedstva. To je logično. Gledajte, to je bilo ozbiljna rasprava, nije prošlo. Ali je osmišljen cijeli model, ja sam ga prikazao u knjizi, koja je ideja iza toga. Gledajte, na prvu, mnogima se to čudno, ali kada sve to pročitate, vidite, to ima jednu dimenziju etičku. I što je suština toga? To bi primoralo one koji misle da je život tu za samo ostvarenje i mislim samo na sebe, da zapravo razmisle i o tome da imati dijete je na neki način i vraćanje duga društvu. Jer bez djece ja neću imati mirovinu, ni vi. Dakle, ako sve ovo svedemo, znači za one koju apsolutno ne zanima ovo pitanje opstanka nacije, naroda i slično, moraju se pitati ko će im mirovinu. Sebični razlozi. Ko će im mirovinu zaraditi. Dakle, ili netko iz Afrike i Azije, ili će biti više djece u Hrvatskoj. E sad, onaj koji ne želi putovati, želi misliti na sebe i tako dalje, taj neće dobiti onda 50% nasljedstva nego 25%. Onda će možda biti u toj poziciji da promisli o toj, o svom stilu života. Dakle, to je ideja koju su predložili u Francuskoj. Onda imate recimo ovo big data, jako je bitno imati ispravne podatke. To je znači mnogima je to dosadno, ali gledajte, vi ako nemate prave podatke, vi znači onda možete pričati što god hoćete. Bez dijagnoze nema terapija, to je da. Tako je. Znači naveo sam tu 9 konkretnih mjera koje se mogu odmah provesti i koje ne traže novac od države. A plus, ako ima, znači sad ako pričamo o materijalnim stranama, to je svakako univerzalni dječji doplatak, to je svakako EU koja bi trebala dati agenciju u Hrvatskoj za demografiju. Mi smo jedina članica koja nema ni jednu agenciju. Kao najpogođenija bi trebali dobiti agenciju. Dalje, države iz kojih se iseljava bi trebale dobivati posebna sredstva iz kohezijskog fonda. Ako gubite populaciju, a vi ste ih obrazovali za napredak Nizozemske, Njemačke, Švedske, o tome ćemo u drugome dijelu emisije. Onda vratite dio sredstava, na to se svodi, kroz obrazovanje. Evo, ja ću sada zahvaliti našim televizijskim gledateljima, a prošireni format ove emisije možete sada ili kasnije nastaviti gledati na YouTube kanalu Z1 televizije, naravno televizijskim gledateljima do iduće srijede. Srdačan pozdrav. Evo, nastavljamo u ovom proširenom formatu. Evo, spominjao se upravo to na neki način obeštećenje tih većih država, odnosno Brisela u ovima manjima, odakle se najviše iseljava. Meni su možda najpotresnije bile brojke koje se naveo za smanjenje učenika, studenata, ali i medicinskih sestara i liječnika. Znači, to su baš poražavajuće brojke kad je Hrvatska u pitanju. Pa gledajte, svaka četvrta medicinska sestra iselila iz Hrvatske u zadnjih 20 godina.
I to one koje su bile u sustavu. Uopće ne brojimo one koje su završile medicinsku školu pa onda odselile. I sad je tu možda zanimljivo nastaviti, ako to je za argumentaciju onih koji govore stalno HDZ je kriv ili SDP je kriv. Tu sad možemo vidjeti da znači je SDP propustio recimo vrlo važnu amortizaciju u trenutku znači ulaska Hrvatske u EU je SDP i koalicija bila na vlasti. Tada su zapravo uveli zabranu zapošljavanja, daljnjeg zapošljavanja recimo medicinskih sestara. I one su masovno iselile u Njemačku. Zabranili su im, to je nisu im priznali 5. godinu studija. Čitav niz, znači imamo elemenata gdje se vidi da ni lijeva vlada, znači pitanje migracija i demografije uopće nije shvatila kao egzistencijalno i krupno pitanje. Znači, tvrditi samo HDZ je znači ovakav ili onakav i partneri ne stoji, jer mi imamo kontinuitet znači politika koje nisu sagledavale široku sliku i ono što je suština je da svatko jedan segment naglašava. Ekonomiju ili humanitarno pitanje, a sve je to zapravo dio jednog spleta koji treba sagledati i sintetizirati. Ja čak bih rekao, mislim da je ona Račanova vlada nakon 2000. ukinula čak neke pozitivne stvari, tako da je situacija bila još i gora u tome razlogu. Gledajte, predsjednik Tuđman je u svakom svom govoru spominjao povratak iseljeništva i demografiju. Onda vam je od 2000-ih tema gurnuta sa stola, međutim oni su imali jedan dobar primjer, a to je poticanje željeznice. Znači SDP je išao na ovu ideju povezivanja depopuliranih krajeva. To im se mora priznati kao dobra ideja, ali su faktički uklonili demografiju sa stola. Onda predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović vraća tu temu na stol, ali se to isto gurao po tepih i onda tek ovim popisom stanovništva je svakom postao jasno da brojke znači su neumoljive. A možda nekome i nije postalo jasno, konkretno onima koji vladaju u gradom Zagrebu, jer oni su ukinuli onu mjeru roditelj-odgojitelj umjesto da su još dodatno osnažili. Jesu li to neki kratkovidni potezi? Da, gledajte, kod te mjere, znači, naravno, i napravljena i studija i pokazala da je manje djece rođeno i da je ta mjera imala efekt na veći... Treća rođenost i dalje se smanjilo. Tako je, da je, znači, međutim, kod demografskih mjera se često događa sljedeće. Vi rješavate jedan segment, a nastaje vam 2 nova segmenta problema. Konkretno, recimo, ako je ta mjera samo na razini grada Zagreba, što se događa? Grad Zagreb vam onda privlači opet iz svog prstena stanovništvo u Zagreb i opet vam nastaje nova depopulirana područja. Znači, ta bi mjera znači, trebala biti ponuđena na nacionalnoj razini, kao recimo da bi funkcionirala. Ali recimo imate pojedinačne lokalne jedinice koje su recimo ovo baka servis uvele kao model. Recimo i to je jedan dobar model koji bi trebao biti na nacionalnoj isto razini. Da. Evo, imam doma neke primjerke onog časopisa Narod koji je uređivao legendarni Don Anto Baković. Znači, iz tog čovjeka su se ispredavali 90-ih, a sve što je zapravo govorio, na kraju se pokazalo da je bio u pravu. I sad, mislim, ovo pitanje naravno da je i ekonomsko, no da je samo ekonomsko, da bi danas Njemačka cvjetala demografski, tako i mnoge zemlje. Znači, to je jedno, možemo reći, vrijednosno pitanje. Postavlja se pitanje, naravno da je to bila i demografska tranzicija i tako dalje, no zašto je danas općenito u Europi izgubljena neka svijest o važnosti imanja djece i jedne žrtve za neko produženje potomstva? Je li to zapravo jedno, možemo reći, vrijednosno pitanje? Jer s druge strane imamo te ideologije, neki kažu kultur-marksističke, koje zapravo potiru, odnosno promiču jednu kulturu smrti umjesto kulture života. Možemo li mi zapravo bez vrijednosne transformacije i promjene vrijednosnih orijentira uopće ovdje iskoračiti? Jer slabo se postavlja pitanje zašto bi mi morali uvoziti radnu snagu, a zašto ne bi naše stanovništvo poticalo da se ono demografski obnovi? Ja bih rekao da na razini Brisela se o tome uopće ne govori.
Ovo je jako slojevito. Prvo treba, evo spomenuli ste Don Antu Bakovića, znači njegova djela su vrlo korisna, recimo Hrvatska demografska čitanka iz 90-ih. On je pisao malo ovako publicističkim stilom i u izričaju je bio malo slobodniji, ali to mu ne treba zamjeriti s obzirom na ono na šta je upozoravao. Drugi aspekt vašeg pitanja, zašto Brisel tako se ophodi? Pazite, Brisel ne doživljava demografiju kao nacionalno pitanje. Za Brisel je to pitanje matematike, plus, minus. Brisel se nikad ne pita koliko je rođeno Hrvata, koliko je uselilo iz Afrike, Azije, on samo gleda je li to 100 ili 120. Međutim, Zapadna Europa, uključujući Brisel, nije živjela pod okupatorima i za njih ta prvo tema o zamjeni stanovništva, jer oni to ismijavaju, jer nisu doživjeli etničko čišćenje. Narod kao Hrvati koji su to proživjeli kroz povijest i to nedavnu, su vrlo osjetljivi jer postoji kolektivna trauma, još vrlo snažna, i ne treba ismijavati zabrinutost naroda koji su to doživjeli. Međutim, Brisel na znači, demografska kretanja gleda potpuno različito od istoka Europe i srednje Europe, odnosno ovih članica koje su nove članice EU. I Poljaci gledaju kao mi, Slovaci, Česi, dok Španjolci, Francuzi, Nijemci, Britanci, Šveđani gledaju potpuno drugačije na ovo pitanje. I tu se vidi da ne može postojati zajednička migracijska politika unutar EU. Konkretno mi demografiju doživljavamo kao etnodemografiju. Dakle, poznata je ona izreka od Orbana koja je kontroverzna, ali se na to svodi. Orban je rekao, mene ne zanima koliko je rođeno djece, zanima me koliko je rođeno Mađara. Recimo, tu je bio dosta kritiziran i tako dalje, ali treba shvatiti da mnogi u istočnoj Europi upravo tako doživljavaju demografiju. I sad treći segment vašeg pitanja, znači taj civilizacijski, o tome se može puno pričati. Mnogi tvrde da je to kazna Božja, recimo za kršćane koji su prešli brojni na ateizam. Vi zaista na razini svijeta kad pogledate, ateizam je dominantno izražen u kršćanstvu, odnosno u katoličanstvu i protestantizmu, nema ga toliko u pravoslavlju, a pogotovo ne u islamu. I onda neki izvlače iz tog zaključke. Ja bih se kao znanstvenik radije držao teorije o demografskoj tranziciji, koja otprilike kaže, to je Alica Wertheimer-Baletić u Hrvatskoj promovirala tu teoriju, koja otprilike kaže, vama društvo što je bogatije, to ćete imati manje djece. I to je vidljivo zaista na razini svijeta. Naime, za mnoge obitelji je dijete bilo izvor resursa. Jednog ću poslati, recimo, za svećenike, poboljšat ću status obitelji. Jednog ću u Njemačku da zarađuje. Jednog ću kćerku udati u bogatu obitelj, jednog ću sina ostaviti za nas u starosti. Zašto se tako radilo? Jer nije postojao bankarski sustav, nije postojao mirovinski, zdravstveni, i to je isto jedan zaista uvjerljiv argument zašto su ljudi prije imali više djece. Ne zato što su bili više ljubitelji čovječanstva, ljudi, jel? Sada, tu imamo još čitav niz razina. Pazite, zašto bi u zapadnom svijetu gdje je pravosuđe potpuno na strani žene, mnogi muškarci mladi ne žele ulaziti u brakove i imati djecu zato što su vidjeli primjere muškaraca koji su sve izgubili zato što su imali dijete sa ženom s kojom se nije poklopio život. Pa onda dalje možete ići, imate teoriju koja pokazuje da na jednog uspješnog muškarca idu 4 žene u Europi. Jer žena uvijek želi da je muškarac u nečemu, govorim to teorija govori, od nje uspješniji. I sad što se događa? U međuvremenu žene u Europi su u pravilu i bogatije i više školovane od muškaraca. I sad ona ne može pronaći sebi para. Da. Onaj mali dio, njih 4, znači idu na jednog muškarca. A što je onda sa ovih 3 muškaraca koji zbog tog ispadaju iz, ajmo to nazvati, tržišta tog? Opet imamo i primjere gdje su ljudi dugo u vezi,
a nema djece. Jer mislim da tu sam često utvrdio jedan strah od budućnosti. Ima i toga. Posebno nakon korone, recimo, onda znam da je dosta odustalo od djece. Gledajte, to kažem, taj dio sam isto obradio u knjizi, znači to su razna promišljanja, što religijska, što ova, idem na svoj komfor, ne želim se samo realizirati, ne želim dodatni teret, ili čak što je na zapadu još sve više izraženo, kao to je čin humanizma ne imati dijete. CO2, je li to? Jer s jedne strane ne proizvodi CO2, a s druge svijet je toliko nepravedan da je kao zlo dovesti nekog novog čovjeka na ovaj svijet, i onda imate nastavak koji tvrdi vrlo su nesigurna vremena, čekat ćemo bolja vremena, pa čekajte, da su naši roditelji čekali bolja vremena, nas ne bi bilo. Kažu čak da je bilo neka najviše djece u doba ratova ili poslije, tako da to... Uvijek vam je nakon rata neposredno ili nekakvih velikih kataklizmi dolazi taj naboj vitalnosti. To smo recimo tvrdili tijekom covida, svi su govorili sad će biti više djece, mi smo znači znajući teoriju, teorija pokazuje ne, za vrijeme kriza nema, ali nakon krize se dogodi veliki bum. Sad, problem je što se kod nas nije dogodio bum nakon krize. Znači, to je možda za jednu novu analizu. Mi smo trebali imati porast broja djece na barem 34.000, jer uvijek... Imamo porast nasilja, biti su jedino, nažalost. Uvijek nakon kriza, znači pa evo baby boom generacija nakon Drugog svjetskog rata koja je stvorila Europu na kraju krajeva je ta generacija i potvrđuje zapravo tu tezu. Da. Naravno, tu su neka druga pitanja kao abortus, no da sad u to ne ulazimo. Možemo spomenuti. Određene procjene, pazite, kažu da je onoliko djece koliko se rodi, toliko se pobaci. U Hrvatskoj. Tu je jedan segment koji treba spomenuti, pazite, vi u BiH možete kupiti pilule za pobačaj, abortus bez recepta. Tko zna koliko takvih pilula je ušlo u Hrvatsku? Tko može iskontrolirati? Nitko ne može znati tu pravu sliku. Slika, znači, službena je negdje od 3, 4, 6 tisuća, varira od godine do godine. Međutim, ako uzmemo sve ovo, znači ilegalne pobačaje, tablete i tako dalje, ta ideja, ta teza da se pobaci jednak broj djece koliko se rodi, vrlo vjerojatno je blizu istini. Da, to je kultura smrti o kojoj je govorio Ivan Pavao II. No možda da završimo malo u optimističnijem tonu. Kažu neke procjene ekonomske i tako dalje, dok se neka država dosegne određeni nivo razvoja, recimo, 70-80 koliko posto BDP-a, da onda na neki način kreće i povratak. I sad mislim, racionalno, Hrvatska još uvijek sigurna zemlja. Većina ovdje ima nekakve svoje nekretnine. Ako ima nekakav vrt sa strane malo i tako dalje i nekakvu barem prosječnu plaću, pa ti ljudi će bolje živjeti sad trenutno u Hrvatskoj nego u Njemačkoj. Je li to možda neki okidač koji bi nas mogao na neki način, barem da se dio ljudi vrati? Gledajte, znači, prvo treba imati na umu zašto su ljudi otišli. Ljudi su otišli od sustava, ne od zemlje. Ovo je zemlja, ako uzmemo na razini svijeta, jedna od najboljih po svakom kriteriju, ne zato što smo Hrvati, nego imate pravilno raspoređena godišnja doba, imate klimu, znači pogodnu za poljoprivredu, za turizam, imate raspodjelu dana i noći, imate... Dakle, da ne nabrajam sve ono što mi uzimamo zdravo za gotovo. Imamo sigurnost kakva ne postoji na većini kontinenata. Sad, to bi trebalo sistematizirati i osvijestiti. Međutim, treba spriječiti ono što će, to jest ukloniti ono što sprječava povratak. Dakle, ako je multikulturalizam, ako će sprječavati povratak, onda idemo se pozabaviti, vidjeti kako, znači, utjecati na ono što sprječava povratak. Ako su to korupcija i klijentelizam, idemo spriječiti, znači, kako se bori protiv korupcije. Pa jednostavno napravite web stranicu, platformu na kojoj su svi javni natječaji i sve, ko se prijavio, ko je imao uvjete i zašto je osoba A dobila, recimo, radno mjesto ili nekakav natječaj, a osoba B nije, a imaju iste kvalifikacije. Ili čak što više, osoba B ima bolje. Pravosuđe, naravno. Znači, transparentnost je glavna borba protiv korupcije i klijentelizma. Naravno da je pravosuđe povezano, ali ta, znači, ideja o povratku iseljeništva i teza, to bi bilo
najelegantnije rješenje za nas za revitalizaciju. Međutim, ono se neće dogoditi samo zato što mi pozivamo na povratak. Mi tu moramo pokazati da smo strukturno spremni, a pokušava se, barem sada se čini da je zrelo vrijeme i da politika ipak reagira zrelije na ove izazove. I evo, ja se iskreno nadam da će novi zakon o demografskoj obnovi imati te elemente o kojima smo evo do sada pričali. Evo, svi se naravno nadamo jer je to nadstranačko pitanje i mislim da to ne trebaju postati bilo kakve razlike. Evo, zahvaljujem na gostovanju. Knjiga se može kupiti u školskoj knjizi, a tako, pa evo, ko želi više produbiti spoznaje, naravno može i kupiti tu vrijednu knjigu. Evo, dovoljno je u knjižnici uzeti, ili u knjižnici posuditi i pročitati. Meni je draže da neko pročita od kupovine. Ja sam već rekao, sve što zaradim poklanjam dječjem selu. Da, dobro, ja sam veliki ljubitelj skupljenja knjiga, tako da sam ja i kupio, ali to je druga tema. Evo, naravno, do iduće srijede želim vam srdačan pozdrav.